Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, počinje Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, donosimo najnovije i najvažnije vijesti. Evo koje. SDP u Virovitici predstavio svoj projekt Prevencijom do zdravlja. Govorili o važnosti preventivnih pregleda i ranog otkrivanja dijabetesa i hipertenzije, bolesti koje spadaju među 5 najsmrtonosnijih u Hrvatskoj. Virovitičani na jedan dan postali turisti u svome gradu. U stručno vodstvo Gradskog muzeja predstavljena im povijest i budućnost dvorca Pejačević i Gradskog parka. Virovitička HVIDRA nagradila osnovnoškolce koji su izradili najuspješnije likovne radove na temu Domovinskog rata. Uručili su im prijenosna računala. Prevencijom do zdravlja. SDP-ova je akcija koju već nekoliko godina promoviraju u Zagrebu, a ove su godine odlučili prikazati i cijeloj Hrvatskoj. Tim su povodom stigli i u Viroviticu. Akcijom nastoje potaknuti svijest građana o važnosti preventivnih pregleda i ranog otkrivanja bolesti poput dijabetesa ili povišenog krvnog tlaka, koje spadaju među prvih 5 najsmrtonosnijih. Bolesti su to, ističe glavni koordinator akcije Saša Srića, koje ne pokazuju simptome, već se odražavaju kroz zdravstvene komplikacije. No brzom dijagnozom njihov se razvoj, napominje, smanjuje. U sklopu akcije održana je i tribina na kojoj su posjetitelji mogli čuti predavanje pod nazivom Plan za zdravstvo na zdravim nogama. Prije tribine posjetiteljima je izmjeren krvni tlak i šećer u krvi. Svakoj takvoj akciji naglašeno je otkriveno je 10 do 15 slučajeva bolesti. Na tribini je istaknuto i kako Hrvatskoj nedostaje oko 12.000 medicinskih sestara i više od 500 liječnika. Njihovim zapošljavanjem bile bi smanjene liste čekanja koje su, ističu SDP-ovi zdravstveni stručnjaci, drastično porasle. Zalažemo se za jednakopravno zdravlje svih naših građana, zalažemo se za smanjenje liste čekanja radom i za 16 sati, naravno povećanjem plaća našim liječnicima, našim medicinskim sestrama. Na taj način radom i za 16 sati bi se iskoristili onako neiskorišteni aparati i uređaj i time bi se uvijek smanjile i naravno liste čekanja. Istovremeno se zalažemo za efikasnu i za racionalnu zdravstvenu zaštitu sa racionalnim trošenjem, ne u smislu da naš pacijent bude gubitak i nam bude na teret, jer mi moramo apsolutno napraviti sve za našeg pacijenta, ali racionalnom i efikasnom zdravstvenom zaštitom bi puno toga promijenili. Mi smo apsolutno spremni i do 10. mjeseca ćemo imati u potpunosti izrađen naš nacionalni program kojega sada prezentiramo po hrvatskim gradovima. Zahvaljujući danu otvorenih vrata europskih projekata i Međunarodnog dana muzeja, Virovitičani su dobili priliku nakratko postati turisti u svome gradu. Organizirano je turističko razgledavanje jednog od najvećih europskih projekata koji se trenutno provodi u Hrvatskoj, a riječ je naravno o obnovi dvorca Pejačević i gradskog parka koji ga okružuje. Mnogi su doznali brojne zanimljivosti iz bogate virovitičke povijesti koje do sada nisu znali. Nove vizure gradskog središta i brojne povijesne zanimljivosti nepoznate većini stanovnika Virovitice. Sve je to predstavljeno na svojevrsnoj turističkoj ruti po gradskom parku i dvorcu Pejačević, kojeg su grad Virovitica i gradski muzej organizirali u povodu dana otvorenih vrata europskih fondova i Međunarodnog dana muzeja. Sjeća se dvorac kakav je izgledao prije, a dvorac koji je sada je sasvim nešto drugačije. Mislim, prostor je isti, ali je preuređeno, ovo je nešto novo, nešto spoj modernog i starog. Prošla vremena, sadašnja vremena su se nekako stopila u sadašnjost koja je fascinantna. A fascinantna je zahvaljujući integriranom razvojnom programu 5 do 12 za dvorac koji se najvećim dijelom financira iz europskih fondova. Radovi na obnovi još traju, a ova je skupina ljudi među prvima uspjela vidjeti kako će izgledati unutrašnjost dvorca. Kroz stručno vodstvo Gradskog muzeja predstavljene su im sve novosti u muzejskom postavu. To su prostori multimedije, prostori kafića, prostori edukacije, prostori zapravo interakcije s građanima u smislu nekakvih didaktičkih igara i takvih stvari koje se opet svodi na dosta multimedije i ostali prostori, suvenirnica, restoran, kako bi građani pri posjetu budućem Gradskom muzeju Virovitica zadovoljili zapravo sve ono što jedan muzej u današnjem smislu nudi, u smislu standarda i učenja i promišljanja i doživljaja prije svega, ne, ali i zabave, edukacije i opuštanja.
a upravo je to posjetiteljima pružilo i prvo turističko razgledavanje dvorca i parka. Doznali su među ostalim da je Virovitica imala stare srednjovjekovne kule, a grof Pejačević tajni prolazi svoje odaje. Zanimljiva je i činjenica da je ginko koji raste u Virovitičkom gradskom parku najvjerojatnije treći po starosti u cijeloj Europi. Pa jako mi je drago da mogu biti u svom gradu turist, kako sam već rekla na početku. I nisam znala sve činjenice o dvorcu i o njegovoj povijesti, pa mi je to jako zanimljivo da mogu sad pod vodstvom zapravo vidjeti kako je građen, koliko staro nešto je tako, pa to mi je jako drago i baš mi se sviđa. Pa iz priloženoga stvarno je na sve su znači, odgovorni mislili i mislim da će biti prikazana čitava povijest ovoga grada koju pohvaljujem da se tako prezentira. Obnova dvorca Pejačević i gradskog parka trebala bi biti završena do kolovoza, a svoju namjenu taj prostor već sada ispunjava. Za mnoge je postao srce grada. Mi taj prostor želimo iskoristiti kao vanjski izložbeni prostor. Znači, to će biti mjesto događanja raznih kulturnih, raznih civilnih, raznih manifestacija koji će zapravo privlačiti ne samo građane ovoga grada, koji su naravno će biti prvi, mi smo sebi najbolji gosti, nego i sve druge koji će doći posjetiti naš grad. A njih će, nadaju se, kada obnova bude završena, biti sve više. Jer Virovitica u novom ruhu počinje otkrivati svoju nepoznatu povijest. HVIDRA Virovitica održala je svoju redovnu godišnju izbornu skupštinu. Svoje članove upoznali su s prošlogodišnjim aktivnostima i projektima kao i planom rada za iduće razdoblje, a već treću godinu zaredom u svoje aktivnosti uključili su i učenike i pritom najbolje nagradili sa 6 prijenosnih računala. Virovitička HVIDRA i ove godine u svoj rad uključila učenike. Lani su prijenosnim računalima nagradili one koji su napisali najbolje radove na temu Domovinskog rata, a isto su napravili i ove godine, no ovaj puta kroz likovni izričaj. Prijenosno računalo osvojila je i Gizela. Ideja je došla onako slučajno, čisto nastavnica mi je rekla da je natječaj i ja sam gledala slike i onda sam dobila nekakvu ideju. Pa laptop, onako, bila sam sretna dok sam čula da sam pobjedila. Više mi je bilo nekakav to što su me odabrali da sam pobjedila i što mi je crtež bio najljepši nego laptop, ali zahvalna sam u svakom slučaju na laptopu. Kao i još petero nagrađenih učenika koji su pokazali svoje likovno umijeće. Na taj način, napominju u HVIDRA, kod mladih potiču domoljubne osjećaje. Ove godine smo malo promijenili i dali smo djeci slobodu izbora, znači da nacrtaju u slobodnoj tehnici likovni rad da naprave, da izraze svoje domoljublje kroz tu sliku koju će nacrtati. Svih 5 općina su sudjelovali i naravno Vladimir Nazor, osnovna škola Vladimir Nazor iz Virovitice. I mi smo, znači učitelji su izabrali najbolji uradak u svome razredu, a ravnatelji škola uz predsjednika HVIDRA izabrali su svakoj školi najbolji od najboljih. I tu ističu, neće stati s projektima. Nekoliko ih je u pripremi, a svaki od njih uključuje učenike. Onu generaciju koja tek treba upoznati vrijednosti Domovinskog rata. Ove godine bi pokrenuli festival domoljubne pjesme za djecu, znači u 3 uzrasta, to su vrtićka skupina, djeca od 1. do 5. razreda i 3. skupina, djeca od 5. do 8. razreda. Smatram da prema djeci i prema školama je do sad bilo premalo pažnje usmjereno, jer smatramo da kod djece, ako namjeravamo probuditi domoljublje, domoljubnu svijest, da će ne samo grad, županija, da će država imati velike koristi uz tu djecu, znači uz probuđenu domoljubnu svijest, da će djeca dati od sebe svoj maksimum i u školi, i izvan škole, i izvan školskim aktivnostima. Mislim da uključivanje u civilne strukture kao i u škole, prezentacija stradanja u Domovinskom ratu, domoljubna svijest kod djece, poklonjene knjige našim knjižnicama i čitavonicama diljem županije, sigurno će doprinijeti u tome da istina o Domovinskom ratu bude prisutna kod većine naše djece kao i kod naših građana i s time se zapravo postiže ono da ne bi pojedinci svojim pristranim nastupima iskrivili povijest. Ova udruga, koja spada u red aktivnijih udruga proisteklih iz Domovinskog rata na području Virovitičko-podravske županije, jedna je od onih braniteljskih udruga koja kroz cijelu godinu nastoji promovirati Domovinski rat i sjećanje na njega. Uz obilježavanje svih važnijih datuma iz Domovinskog rata, naravno da pokrećemo mnoge druge projekte.
pa bih istaknuo malo nogometni turnir 12.12. koji je povodom pogibije naših policajaca u Pakracu 11.12.1991. godine. Ove godine planiramo pozvati svih 20 policijskih uprava. Sve su to aktivnosti kojima Virovitička HVIDRA promovira one vrijednosti nastale u Domovinskom ratu. A to je, kažu, ono najmanje što mogu učiniti u današnje vrijeme, gotovo 25 godina od završetka rata kojim je Hrvatska postala slobodna i neovisna država. Stigli smo i do vremenske prognoze. Sutra će biti promjenjivo i nestabilno vrijeme. Mjestimice će biti kiše te pljuskova s grmljavinom, ponajprije na sjevernom Jadranu te u zapadnim predjelima unutrašnjosti. Dulja sunčana razdoblja očekuju se u Dalmaciji te prije podne u Slavoniji i Baranji. Puhaće umjeren do jak jugozapadnjak, a na Jadranu južni vjetar i jugo. Jutarnja temperatura zraka većinom između 10 i 15, na otocima ponegdje i viša, a najviša dnevna od 17 do 22 Celzijeva stupnja, u gorju malo niža. I dalje se nastavljaju razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike. Iako se ne očekuju veće tegobe, kod osjetljivih ljudi je moguće slabije raspoloženje, manjak energije i problemi u koncentraciji. Tegobe će biti slabije izražene na južnom Jadranu, gdje će pretežno sunčano vrijeme pridonositi poboljšanju općeg stanja. Slično će vrijeme biti i u naredna tri dana. Do četvrtka promjenjivo, mjestimice s kišom ili pljuskovima s grmljavinom. U petak djelomice ili pretežno sunčano i uglavnom suho. Zadržat će se razmjerno toplo. Toliko za danas, stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Do sutra, lijep pozdrav!